Sve sam vam napisala, znači samo odete do KBC. Dok dočekam doktorcu i umrijeću. Donesite. Samo sekundu. Halo. Jednog pacijenta, možete nazvati za 10 minuta, molim vas. Sve je u redu. Prosite, samo... Samo se čekajte 5 minuta. 5 minuta. Leđa, slobodno. To mi i mi na faksu radimo. To vam se rješava s vježbama. Evo, može sljedeći. Ženja, vježbe svaki dan. Ti. Doći.